Ali obzirom na naše uvjete ovdje na Kvarneru, to je bilo jedino realno što smo mogli odraditi. Hvala svima koji su dali podršku isto tako da bi se sve moglo odvoziti. Sucima, Marini i svima ostalima. Evo, krenimo sa rezultatima, moramo to podijeliti u skladu sa korona standardima. I eto, još jednom hvala svima. Nemojte što zamjeriti, ali evo, nadam se u najboljoj volji da smo uspjeli to odraditi kako treba. Treće mjesto, Miroslav Radljanović, Opatija, Opatija. Drugo mjesto, Karlo Kuler, Kuret, Labud, Split, Igi. Prvo mjesto, Luka Šandrović. Panić, Priva. Onda što je danas presudilo za ova dva prva mista? Pa evo ga, solidan start, solidna vožnja kroz polje, ne puno grešaka, dobri manovri. I eto ga, ne radimo greške koliko drugi radu greške i to se sada ističemo. No vas, ti slažiš? Pa da, sve je bilo solidno. I kako je na vas djelovalo ovo rano dizanje? Pa evo, ja mislim, ko rano rani dva plova grabu.